Gospođa Karolina Vidović Krišto, prva. Nedavno je podignuta optužnica protiv vama poznatog Todorića i ostalih zbog štete od 18 milijardi kuna koja je nastala uslijed izdavanja nepokrivenih mjenica. Ključne uloge su igrale banke i njihove faktoring kuće, kao i izvjesni Zdravko Marić, današnji ministar financija. Taj mega kriminal je trebao spriječiti HNB, ali nije. Da se to dogodilo u SAD-u, Njemačkoj ili Češkoj zbog razmjera štete koju možemo nazvati epskom, vi biste svi bili u zatvoru, a ne danas u HNB-u ili Vladi. Ali vi iz HNB-a nastavljate sa svojim nedjelovanjem, vi i sada kršite zakone, dopuštate bankama da putem lihvarskih agencija B2 Kapital i EOS Matrix teroriziraju i pljačkaju hrvatske građane. Jeste li svjesni da kršite zakone i jeste li svjesni da ćete kad-tad za to odgovarati? Odgovor, molim vas. Hvala vam lijepo na vašem pitanju. Dakle, upravo suprotno od onog što ste rekli, HNB je upravo prije bankrota Agrokora učinila sve kako bi spriječila da se bankrot Agrokora nepovoljno odrazi na financijsku stabilnost, odnosno na bankovni sustav u Hrvatskoj. Pretpostavljam da znate, ako ne znate ponovit ću i ovdje sam već pričao o tome, HNB je u tom razdoblju vršila kontinuirani nadzor banaka i ograničavala izloženost grupe Agrokor bankama upravo ukoliko bi došlo do problema sa grupacijom Agrokor, da to ne povuče hrvatske banke, odnosno da se ne odrazi negativno na financijsku stabilnost. I to smo uspješno napravili, na tome smo dobili u krajnjoj liniji i pohvale svih onih koji razumiju što se tu događalo. Gospođa Ružica, molim vas, gospođa Ružica Vukovac.